U nedjelju 21. kolovoza od 20 sati u programu Radio Televizije Herceg Bosne možete pogledati novo izdanje sportskog magazina Portret prvaka. Gost emisije je nekadašnji košarkaš Marin Rozić. Popularni Roza govori o svojoj igračkoj karijeri koju je započeo u Mostarskom Zrinskom, a najviše traga ostavio je u Ciboni u kojoj je proveo 16 godina. Nastupao je i za hrvatsku reprezentaciju, a u posljednje vrijeme obnašao je ulogu sportskog direktora Zagrebačke Cibone. O Roziću u emisiji govore Bariša Krasić, Damir Rančić te Marko Jagodić-Kuriđa. Urednik i voditelj emisije je Albert Pehar. Nedjelja 21. kolovoza za 20 sati, Portret prvaka Marin Rozić.